Halo Veličasni. Naši svećenici odgovaraju na pitanja iz svakodnevnog vjerničkog života i prije nego ih postavite. Petkom u 8:10. Katekizam Katoličke crkve će reći da je masturbacija ili samozadovoljavanje, dakle svojevoljno uzbuđivanje spolnih organa radi postizanja spolnog užitka. Dakle, kakav god razlog tome bio, kaže katekizam, svojevoljno služenje spolnom sposobnošću izvan normalnog bračnog čina bitno se protivi, dakle, svrsi ljudske spolnosti. Spolni se užitak tu traži izvan spolnog odnosa, što ga traži moralni poredak, i po tome se u okviru prave ljubavi ostvaruje cjeloviti smisao uzajamnog darivanja i ljudskog rađanja. Tako da zapravo svaka zloupotreba spolnosti izvan redovitog bračnog čina zapravo pripada jednom moralnom neredu i zato je masturbacija grijeh. I budući da je, evo, nažalost ova osoba ostavljena, ne znači to da može onda se usmjeriti prema grijehu. No, i ako se dogodi pojedinačni čin ljudske slabosti, uvijek imamo sakrament svete ispovjedi i možemo ići na ispovjed i uz pomoć svetih sakramenata, evo, liječiti svoje slabosti, boriti se protiv toga, osobito ako u svojoj savjesti osjećamo da je to grijeh, ne, da nam je to kao nametnuta neka obveza, nego da osjećamo da je to grijeh, da se borimo protiv toga i da živimo sveto. U konačnici, cilj svakoga od nas je ostvariti Božje kraljevstvo. Nekada u ostvarenju Božjega kraljevstva trebamo ići onim stopama kojima je prošao Isus Krist, uzeti svoj križ i ići za Isusom. Pa evo, želim su snagu i jakost ovoj ostavljenoj supruzi da može živjeti čisto i da se više raduje čistoći nego da bude zabrinuta kako, evo, nekako u grijehu pronaći neko zadovoljstvo. Naš narod ima onu izreku za časak radosti, 1000 dana žalosti, tako da nas zapravo niti jedan grijeh, iako nam se čini trenutno sladak i ugodan, ne može nam donijeti istinsku i pravu sreću. Dugotrajno zadovoljstvo i dugotrajnu radost daje nam samo Isus Krist.